Tvoja navigacija je tvoje veselje. Svaćate? Ovo nije logično. Logično i razumno dolazi odavde. I um to ne može objasniti. Zato što um nije ni dizajniran da to zna. Ovo tu što imate, ta siva masa koju mi glorificiramo kao to najbolju stvar koja nam se ikad dogodila, to je zapravo uređaj za fokusiranje u realnost. To je doslovno televizijski prijemnik. I kao što u televizijskom prijemniku nema spikera. Ne znam ste li kad otvorili onu kutiju pa pogledali. Onaj čovjek koji se pojavi na ekranu i onda nešto priča, on nije unutra. To je signal koji dolazi, koji onda taj uređaj pretvara u sliku i zvuk koju mi onda zovemo televizijska slika. To je to vam radi um. Znači, vaš um vas drži fiksiran u realnosti. Prikuplja inpute, dodire, šta vidiš, čuješ i to. Filtrira to kroz tvoj sustav uvjerenja i onda se na temelju toga generiraju emocije, misli, akcije itd. To imate sve objašnjeno u videima, neću ići u detalje, ali ovo tu nije dizajnirano da zna koji je put za vas najbolji, najlakši, najveseliji i općenito kako ćete ispuniti svoju svrhu. Tu ste sa nekom svrhom. Izabrali ste u spiritualnom svijetu, izabrali ste temu koju ćete obraditi. I za većinu ljudi u ovo naše mjesto i ovo naše vrijeme mi zapravo smo tu da naučimo transformirati negativne energije u pozitivne. To je onako generalna tema, ali može biti jako puno pod tema. Kako ćeš to napraviti? Hoćeš imati obitelj ili ne? Hoćeš kroz druženje sa velikim brojem ljudi ili ćeš biti onako malo više samotnjak? Tu ulazi tvoja slobodna volja. Ono, biraj i dokle god slušaš svoj unutrašnji kompas, jer ništa nije slučajno, dokle god osluškuješ sinhronicitete koji ti se događaju, slučajnosti, dokle god učestvuješ u tim situacijama koje ti život donosi, dokle god pretpostavljaš da to što ti osjećaš i to što te srce navodi nije slučajno. Ne možeš fulat. Živiš svoju svrhu i smisao. Kažem, to nije logično. To je samo proizlazi iz načina kako je svemir dizajniran. Svemir je dizajniran na način da nam uvijek da onoliko okolnosti i situacija koliko nam treba da bismo živjeli svoju svrhu, nazovimo to tako.